Dok je Isus putovao u Jeruzalem, prolazio je između Samarije i Galileje. Kad je ulazio u neko selo, eto mu u susret 10 gubavaca. Zaustave se podaleko i zavape: Isuse, učitelju, smiluj nam se. Kad ih Isus ugleda, reče im: Idite, pokažite se svećenicima. I dok su išli, očistiše se. Jedan od njih, vidjevši da je ozdravio, vrati se slaveći Boga u sav glas, baci se ničice k Isusovim nogama zahvaljujući mu. A to bijaše neki Samarijanac. Na to Isus primijeti: Zar se ne očistiše 10? A gdje su ona 9? Ne nađe li se nijedan koji bi se vratio i podao slavu Bogu, osim ovoga tuđinca? A njemu reče: Ustani, idi, tvoja te vjera spasila.